Sliško, zaumi. Nije mi bila namjera, ali tamo je bila sudbina. Sad je Akronix nestao zauvijek, zajedno s tom oštricom vremena. Trebalo je 40 desetljeća, ali ruke vremena nikad više neće prijetiti ničaku. Jedno pitanje. Kako si znao da će se Akronix vratiti u samostan točno u tom trenutku? Zašto nisi pitao za pomoć? Koliko je bilo elementari, gospodin? Da, vrati oštrice roditelji. Rekao sam da su bili tamo. Dosta je pitanja za danas. Vu se borio protiv moćnog neprijatelja. Treba vremena za oporavak. Hej, upravo sam shvatio. Mural kojeg smo vidjeli u muzeju, to je vjerojatno bitka o kojoj nam je Vu upravo pričao. Ali doktor Saunders je rekao da su ruke vremena samo mi. Povijest je umjetnost, a ne znanost. Čak i stručnjak poput doktora Saundersa može ponekad pogriješiti. Ha! Totalno! Znate kako znam? Jer je Akronix navodno bio mit, a mi smo ga ščepali! Osim što sad nemamo što raditi. Trebalo bi sve ovo raspakirati. Lloyd je u pravu. Da ga bar nismo ščepali. Hej, Nia! Hoćeš se družiti?